Jeste li znali da je prošle u srijedu na Ekonomskom fakultetu sve bilo obustavljeno jer nije bilo struje u ženskom WC-u? A popularna glumica Halle Berry se skinula kao od majke rođena. Ukraden hit Nede ukraden. Severina Vučković optužena. Ovakve vijesti nećete čuti u sljedećim minutama, jer su na redu vijesti za normalne ljude. Što reći? Lopovi! Nek daju ljudima da rade! Danas je prvi potpredsjednik vlade, Radimir Čačić, osuđen na 22 mjeseca uvjetne kazne. Od toga 11 mjeseci mora provesti u zatvoru i nema pravo žalbe. Naprosto ne vjerujem da je to to. Ali pravda je pravda. Hvala Bogu da je tako. Mislim da on to zaslužuje zbog toga jer s obzirom na stvari koje je napravio, mislim svi znamo i koje ne znamo.